Iako je od ratnih zbivanja proteklo 20 godina, rat je itekako ostavio posljedice u našem životu, pa čak i kod onih koji tada u vrijeme Oluje nisu bili ni rođeni. Dogodišnji Leonardo Matanović oca Predraga nikada nije upoznao. Rođen je mjesec dana nakon njegove pogibije. No uspomena na oca živi na fotografijama i u pričama. Najviše ga pamtim po maminim pričama, po bakinim pričama. Mama mi je puno pričala o tome kako su zajedno hodali dok su bili djeca, kako su zajedno odrastali. Predrag Matanović odrastao je u Moščenici. Igrao je nogomet i stolni tenis. Družio se s budućom suprugom Natalijom, pomagao roditeljima oko kuće. Posebno je volio životinje. Držala sam svinje. I on ide sa ratišta da se istušira, veli mama, nemoj me zaključavati svinje, bar da njih vidim. Volio životinje jako. Držao papigu, držao golubove, držao zečeve. I kad je počeo rat, to je sve propalo. Zapojnici stakte na svoje mjesto. 1991. držao je pušku. Rat je Predrag dočekao u rodnoj Banovini. Stekao je ondje prva ratna iskustva. Na južnom bojištu 1992. teško je ranjen. Nije mirovao dugo. Nakon oporavka sudjelovao je i u operaciji Maslenica. Došla je 1995. i Oluja. Predrag Matanović stao je na čelo svoje druge bojne Gromovi. Mislim da je bio zapojednik nad zapojednicima, vojnik nad vojnicima, specijalac nad specijalcima. Jednostavno, imao je nešto u sebi što ja osobno mogu reći što nisam vidio kod nikoga. Na prvi dan Oluje pogiba prilikom proboja prema Petrinji, samo kilometar i pol od obiteljske kuće. Dok smo se mi prolašli u kuće, tu unutra u garažu, ispred koje stojimo, tu su pala jedno 5-6 granata i njega su pogodila u pluće. Mi smo ponosni i ponosan sam na Predraga, jer Predrag je prije ovoga što je smrtno ranjen, on je dakle već bio ranjen u ruku i mi, na naše nagovaranje da on napusti prvu crtu linije obrane, on nije htio napustiti, on je rekao da ostaje sa svojom vojskom do ulaska u Petrinju, do konačne pobjede. Tog se danas tugom sjećaju njegovi suborci, roditeljima još teže. Kako ne bi bilo ponos. Imam ja sina, njega volim koču glavu. Imam unučar, to su dobri svi, ali je pola srca ošlo za njim. I sad ja mogu svugdje ići uzdigo za glave i svi zajedno, i drugi, koga god upitate ovdje, neće niko loša reći o njem. Kapela i spomenici u Petrinji, nedaleko od nekadašnje bojišnice, svjedoče onima koji su dali živote. Mogu reći sa ponosom, se sjećamo tog vremena, ali normalno i s tugom kad razmišljamo o svim onima koji nažalost više nisu s nama. Ta postrojba koju sam ja zapovjedala i on bio zapovjednik, bila je vrhunski profesionalno organizirana iz današnjeg stajališta, da može biti primjer mnogim vojnicima i postrojbama. Tri dana nakon što je Predrag Matanović poginuo, vojarna na inicijativu njegovih suboraca dobila je njegovo ime. Predraga se svakodnevno prisjeća i supruga. A život ide, ali je teško. Najteže zbog naroda. Uvijek je to tu prisutno. Posebno u dane oko obljetnice Oluje.